piesak, piesak. Čast otvoriti i ove godine 10. jubilarno bačansko sino, a ja sam uvjeren da će se ova tradicija nastaviti desetljećima pa i stoljećima, zahvaljujući ljudima kao što ih ovdje u Beogradu imate vi, na čemu sa Zdenkom Demljanovićem pa i njegovim svim suradnicima koji mi pomaže iz godine u godinu. Evo, malo sam razgovarao, malo prije sa njim. Nije to lako i jednostavno organizirati, ali kad neko nešto želi i voli, on to napravi bez obzira na sve teškoće i napore koje treba uložiti. Možemo se pohvaliti mi u širokom vijelju sa radom kulturno-umjetničkih društava, koji su svoju zadaću, koji su radili veliku zadaću do sada, očekujemo od njih buduće da kroz svoj rad opremenjuju naše stare običaje, našu tradiciju, našu kulturu. To je tradicija koja, i kultura koja nas je u životu održala kroz stoljeća i ja sam uvjeren da će i buduće, zahvaljujući baš to našoj tradiciji, našoj kulturi, našoj vjeri. No.
Sačuvala vjeru pradjedovsku,
ovjem času i nazdravljam svima. Živjela nam Hercegovina. Zapjevajmo Hercegovci, one naše pjesme stare. Nek se trese zemlja cijela, od Bečarca i od Gange. Pokosit ću livadu, pokupit ću travo. Poljubit ću onu malu curicu Gara. Najteže majko žalosti, draga majka.
djete tuvo prosti i do groba ostane uvjerna, jer je ljubav majke neizmjerna. Neka tebe naš miljeni oče, a bez majke svako je siroče. Puno sam toga bio pripremio za reći. Mora čovjek nekad izbaciti iz sebe, ali ostavit ću samo lijepe uspomene desetom vraćanskom sinu. Nadam se za dogodine da ću imati još jaču snagu, životnu snagu, da napravim novo vraćansko silo na malo novi i moderni način, jer ja vidim da vi to volite, želite doći na naše silo, mi ćemo se potruditi. Ništa od toga ne bi bilo da nije ljudi do mene, koji rade, evo, stvari koje ja radim, ja ih zovem čuvari hrvatske tradicije. Na samom početku Domovinskog rata jedna mala količina nas je bila, smijem reći, prvi nas 12. Dobili smo neke male puškice i dobili 100 svjetlećih metaka. Zašto svjetlećih metaka, ne znam. Neko nam je tada podijelio. Želim ostaviti poruku jednu. Znači, mi kad pucamo, vidim se odakle puca, eto odmah 100 granata na nas. Hvala Bogu, ostali živi. Neki od nas su tad nosili pancirke, pa smo ostali živi. I dan danas se na mene recimo puca tim svjetlećim metkima, samo iz drugačijeg oružja. Zašto svjetlećim? Znači, ja vidim odakle to puca i nosim drugačiju pancirku. Duhovnu pancirku, koja me štiti, evo 10 godina i daje mi snagu da idem na gore. Tako i ovim ljudima isto želim puno sreće i uspjeha od našeg gradonačelnika. Pa ovi ljudi koji vole folklor, koji čekaju ovakva manifestacija, teško je napraviti. Ali kad vidite da ljudi dolaze, da ljudi to vole, onda se isplati žrtvovati. Od srca vam se zahvaljujem.